a da li smo u stvari potpuno prisutni cijelim našim bićem na bogoslužju. Jer kada smo samo tijelom, onda mnogo puta odemo onakvi, možda kakvi smo i došli. Ali ako cijelo svoje srce predamo i slušajući ono što Bog ima za nas i prihvaćajući to, onda odavde odemo obogaćeni, idemo odavde potpuno radosni i sretni. U samom početku ovog bogoslužja pjevat ćemo jednu staru kršćansku pjesmu koja kaže: rado svjedočit ću ja za Krista. Naime, dok naši glazbenici dođu, nismo se puno ni dogovarali, ali kad je Aron ovdje i ja ovdje za mikrofon, onda neće biti problema. I što reći nego, pjesma je to broj 313. Hajde da proslavimo gospodina ovom pjesmom. Rado svjedočit ću ja za Krista, koji za me vječnog život da, uzdisivat njegovu ću ljubav, koja me je grešnog spasila za Krista radit. Služiti radosno, služiti radosno za Krista radit. Sretan život tada je, njega želim uvijek više ljubit, službi njegovoj se posvetiti, nadu u njeg neću nikad gubit, on će novu snagu mi dati za Krista radit. Služite radosno, služiti radosno za Krista radim, sretan život tada je. Dođte Kristu, vjerni svi i griješni, koji do sad grijehu služiste, milost, ljubav, od njeg ćete naći, sad gubiste za Krista radit. Služite radosno, služite radosno za Krista radit. Sretan život tada je, čast i hvalu. Ovdje na ovom mjestu sabrana crkva tvoja, sabrane sluge i sluškinje tvoje, djeca tvoja, sinovi i kćeri tvoje, tebe slave, hvali, veličaju to veliko, uzvišeno ime našega Boga i spasitelja Isusa Krista. Mi ti zahvaljujemo za divno spasenje koje si nam dao, nama mnogima davno, davno prije, mnogima prije nekoliko godina,
Neke hoćeš spasiti upravo danas, jer ti si Bog isti, jučer, danas i zauvijek. Bog koji se nikada ne mijenjaš, Bog koji čini čudesa, Bog koji što radiš onako kako je tvoja sveta, draga volja. Zato te slavimo, hvalimo i veličamo to predivno ime Isusa Krista. Aleluja. Amen. Amen. Izvolite, zauzmite vaše mjesto. Kao mladi kršćanin obratio sam se u drugom mjesecu i onda za novu godinu rekli su mi, hajde, daj sada svoje svjedočanstvo. Nikada to zaboraviti neću. Naime, ovo govorim stoga jer želim da jedan od naše drage braće, naš brat Dario Vuković, danas nam posvjedoči o veličini Božje ljubavi, o veličini Božje dobrote, onome što je Bog činio ne tamo u Africi, ne tamo u Južnoj Americi, nego u njegovom srcu, u njegovom životu. I znate što sam ja sebi za moj prvi puta kada sam dao svjedočanstvo odabrao retke iz Timoteju poslanice? Zahvaljujem onomu koji mi je zato dao snagu, našemu gospodinu Isusu Kristu, što me smatrao dostojnim povjerenja i uzeo me u svoju službu. Mene, koji sam prije bio hulitelj Boga, progonitelj i nasilnik, ali sam postigao milosrđe jer sam djelovao iz neznanja, kad još nisam imao vjere. I to preobilna bijaša milost našega gospodina zajedno sa vjerom i ljubavlju kojima je korijen u Kristu Isusu. Sigurna je riječ i zaslužuje punu vjeru. Krist Isus dođe na svijet da spasi grešnike od kojih sam prvi ja. A postigao sam milosrđe upravo zato da na meni prvom Krist Isus pokaže svu svoju strpljivost za primjer onima koji će vjerovati u njega da postignu život vječni. Ovo je svjedočanstvo apostola Pavla. Ovo je svjedočanstvo mnogih od nas. U nekim od ovih redaka mogli bi se zaista svi mi naći ono što je Bog učinio po Kristu Isusu mome srcu i u mom životu. Bradario, dođi ovdje i kaži ono što ti je na srcu, ono što će ohrabriti svakoga od nas i neka te Bog blagoslovi. Hvala, draga crkva. Budite blagoslovljeni u imena Isusa Krista. Velika je kako da kažem, veliko je breme kad vas ja moram ohrabrivati. Ali tu je zato Bog koji čini čudesa i ne moram ja pričati o sebi, već ću pričati o njemu. Ono što je on učinio u našim životima, u životu moje supruge Ivane i mene. Znači, mi se zaista nemamo čime pohvaliti u prošlom životu. Ne bi to čak ni spominjao, jer tu ima i male djece. Tako da, svi znate šta znači kad niste sa Bogom, kad ste u grijehu i blago onima koji to nisu ni spoznali. Međutim, eto, mi to jesmo. Dakle, čudnim putevima nas je Bog vodio i hvala Bogu, jednog dana sam osvanuo kod pastora u uredu. Našao sam ga preko interneta. Dakle, Google čini čuda, iako nije zato stvoren. Uglavnom, tu je počelo naše putovanje, moje supruge i mene. I da skratim priču, dakle, došlo je do trenutka kad su došli braća i sestre kod nas na jedan ručak, to je bilo subota pred Uskrs 2016. godine. Znate, kad ljudi zapamte datum, da onda taj dan nije baš svaki dan. Iako je bilo puno Uskrsa u našim životima, ali taj Uskrs, to subotnje popodne, je Bog donio u naš dom nešto što zaista nismo mogli ni sanjati, niti smo znali da tako šta postoji.
niti smo to tražili. Znači, Bog je to pripremio kao najljepši dar za naš dan, za naš život. U to vrijeme je dolazio i princ Charles u Hrvatsku i svi su se hvalili što je princ Charles došao posjetiti i njih. I svi su se ovako, bio je tu i u Osijeku. Međutim, u naš dom je taj dan nenadano došao naš Gospod preko naše braće. Nakon što smo objedovali, zapitali su nas, jesmo li mi kršteni u duhu? I mi onako nehtjedo smo biti, kako da kažem, neznalice, jel? Ipak smo mi kršćani, moramo znati to. Međutim, mi iskreno nismo znali šta to znači. I s obzirom da moja supruga eto, nije baš čula to pitanje, ja sam rekao, evo, Ivana će prva primiti Duha Svetog, ona je uvijek voljna. I onako samo smo je namignuli i ona je pristala, ni ne znajući šta je čeka. I naša braća su položila ruke na nas i srca su se pomolili i naše tijelo je poprimilo jednu neobičnu toplinu. Mi još onda nismo znali zapravo o čemu se tu radi, da li je to zato što smo popili čašicu vina, da li je to zato što jednostavno smo upalili grijanje taj dan. Međutim, stvari su se počele jako brzo dešavati na način kao što se dešavaju u nekakvim filmovima. Dakle, nakon što sam ja odveo sestru kući, vratio sam se natrag, moja supruga je počela nezaustavljivo govoriti, vidim da svi su veseli, svi se grle, nije mi bilo jasno šta se desilo. I rekli su mi, primili ste Duha Svetoga. Taj dan je bio naš zadnji dan u prošlom životu. Mi smo znali da smo taj dan nanovo rođeni. A kako smo to znali? Prva Ivanova poslanica kaže, značete po tomu da me poznate. Uvijek sam mislio, pa kako ću ja upoznati Isusa? Kad on više nije ovdje. Na koji način? I tada mi se otvorila zapravo ona priča, onaj događaj kad je Toma rekao svojim braćima, ja zapravo ne vjerujem da je Isus uskrsnuo, već želim vidjeti. I naravno, Isus kao osoba koja nas ljubi neizmjerno, kao Bog koji nam daje život i ovo što imamo sada, mu je udovoljio i došao je i pokazao mu svoje rane. I on je povjerovao i kaže, Gospod naš, blago onome koji ne vidi, a povjerova. I tada sam shvatio, kad smo primili Duha Svetoga, šta smo zapravo primili? Mi smo primili to da naš duh svjedoči da je Isus Krist živ. Znači, mi smo primili to svjedočanstvo i mene sad niko ne može uvjeriti da naš Bog je Bog mrtvih, nego je On Bog živih. I On meni svaki dan svjedoči. Kako bi vam objasnio? Naše duše su neprestano uz naš duh spojene sa našim Gospodom. I to zaista zvuči nekako čudno i nevjerojatno, ali eto, to jednostavno je tako i mi smo zaista sretni zbog toga. I mi sad znamo i vjerujemo da je Isus Krist uskrsnuo, jer naš duh to svjedoči u nama. I nakon toga više nam životi nisu bili isti. U nas je ušao Duh Sveti na način da nije samo došao i eto, mi sad super možemo dobiti svojih nekoliko minuta u zajednici, posvjedočiti, to je to. Ne, draga braćo i sestre. Naš Duh Sveti nas tjera svaki dan na akciju. Dakle, prvo naravno
kao i svaki neiskusni, htjeli smo se oboružati, što više toga dobiti. Znači, vidjeli smo da možemo dobiti nekakve darove. Vidjeli smo da možemo se naoružati protiv sile tame, protiv koje mi ne možemo kao ljudi ništa, ali uz našeg Boga mi smo itekako ozbiljan protivnik. I jednog dana tako ležali smo, moja supruga i ja, na krevetu. To je bilo 7.7.2016. godine. Ležali smo tako i ja sam razmišljao, o Bože, baš mi je lijepo što je moja supruga dobila dar govora u jezicima, a baš bi ja volio dobiti, rekao si da čeznem za darovima i eto, ja te slušam i čeznem, zaista čeznem. I moja supruga me onako gleda, dakle, nismo ništa pričali i kaže mi, mužu moj, progovorit ćeš za 10 dana. Ja onako gledam u nju, mislim si, ajde dobro. I došao je taj dan, 17.7. mi smo sjedili tamo gore, još dok smo bili u manjem broju, jel? I okrene se ona prema meni i kaže, Dario, danas je taj dan. Dakle, ja sam već bio i zaboravio kakvi su ljudi zaboravni. Sve se zaboravi, čak i one najspektakularnije stvari u našim životima. Lijepo je kad se one dese, međutim, sve to ljudi brzo zaborave. I prisjetili smo se sveg toga, znači danas je taj dan i sad znate kako je to pritisak. Šta će se desiti? Ne znamo šta će se desiti. Ja sad očekujem. Gledam koje kakve uratke na YouTube, gledam kako su drugi ljudi tako imali slična nekakva iskustva. Međutim, naš Bog je vrlo kreativan i On ne ponavlja stvari koje je već radio s drugima. Možda u onoj mjeri da mi možemo njega prepoznati kroz riječ Božju. Znači, kad nam se nešto desi, pa mi možemo onda pročitati u pismu i vidjeti, e, vidiš, to je njegov potpis. I mi smo tako čekali i čekali i čekali. I bili su nam i gosti i htjeli smo da gosti što prije i odu. Znate, kad vam gosti kažu, mi sad idemo, pa vi kažete, e, pa ostanite još malo, e, ne, idite odmah. Znači, mi imamo sad danas je važan dan. I došlo 10 sati na večer i ništa. I supruga se molila, mislili smo, valjda se moramo moliti. I supruga se moli, moli, moli i od umora je već onako klonula, nakon sat vremena molitve, legla. Ja mislim, možda se ja moram moliti. I molim se ja nad njom i ona zaspe. I probudi se ona nakon 10 minuta, kaže, jao, ko da sam zaspala. Mislim, a stvari su bile već onako pred kraj dana, već smo bili zaista umorni od svega. I ja sam rekao onako, Gospode, evo, sjedit ću tu do 12 sati u noći, neću da budem kao ove djevice lude koje su otišle po ulje, ja ću pričekat, bit ću budan, bdjeću, i tako sam sjedio do 12 sati i došlo je 12 sati, i rekao sam, a valjda nam je to došlo tako bez veze. I čim sam legao, nešto me je dodirnulo za usne i ja sam u tom trenutku počeo nezaustavljivo proizvoditi zvukove. Dakle, ja sam mislio da ću ja zapamtiti neke riječi, pa ću ja te riječi ponavljati, pa ću ja to razvijati. Međutim, Bog je imao drugčiji namisli sa mnom. Ja sam inače osoba koja sigurno u prošlom životu sklona je da se uzoholi. I vjerujem da me Bog čuva od takve stvari. Dozira mi darove da me sačuva za kraljevstvo Bože, jer to nam je cilj. Nije nam cilj da se razmećemo sa darovima koje nam je Bog dao, već da ih mudro koristimo za našu zajednicu. I toga se uvijek pokušavam sjetiti i to mi je uvijek nekako korektiv kad god nešto se desi. Dogovorili smo se, supruga i ja, da ćemo jedan za drugog svjedočiti upravo iz razloga da izbjegnemo taj dio jastva. I ovim putem ja indirektno svjedočim i za svoju suprugu.
Dakle, na moju žalost, a zapravo možda je trebalo biti na sreću, odnosno je na sreću, to je svjedočio samo naš Bog i ja. Dakle, niko to drugi nije čuo jer je moja supruga već toliko bila umorna i zaspala. Drugi put kad mi se to desilo, ona je bila budna. Ja sam osjetio u snu, znači onako u polujavi, kako ulazi ovako kugla u mene i ja sam onda počeo opet nešto proizvoditi zvukove i moja supruga je dobila nekakvo tumačenje za to. Znači, dobila je tumačenje, svjetlo svijeta dolazi. To su nam sve nekakve stvari koje su nas onako približavale Bogu, a opet s druge strane, znate kakvi smo mi ljudi, svašta znamo izmisliti i nekad nam se i čini i nismo ni sigurni. Jednog dana, kako smo mi već onako razvili taj nekako povjerenje u našeg Gospoda, da je on tu zaista on s nama. Jer znamo i kod nekih ljudi da su mislili da je Gospod s njima, a zapravo nije bio. I to, draga braćo i sestre, moramo uvijek imati na umu da naše želje da budemo veliki najčešće iskorištava ona druga strana. Jer naš Gospod traži da mi budemo ponizni. I u tom htjenju, možda da budemo veliki, možemo biti iskorišteni i prevareni. Mi smo se čuvali od tako nečega što smo uvijek bili uz braću i sestre i uvijek smo tražili taj korektiv od drugih ljudi. Što vi mislite, što vi osjećate? Molite za nas da vidite da li je to zaista ono što mi osjećamo. Jer ako je to ono što mi osjećamo, to je velika stvar. Zadnju potvrdu, odnosno nije to zadnja potvrda, nego potvrda nakon čega se više nismo nikada pitali da li je to od Gospoda. Jednog dana sam došao kući jer sam izgubio prsten. Znači, naš vjenčani prsten koji smo onako mi eto u skrovitosti posvetili pred Gospodom kao znak naše ljubavi koja će trajati na ovom svijetu i koja će se preljevati i na druge ljude koji dolaze u naše živote. I nažalost, ja sam taj prsten izgubio u snijegu, jer jednostavno, kad vam se smrznu prsti, valjda se prsti skupe i tako to. I kad sam došao kući, rekli smo, pa eto, šta, nije to neka velika stvar, izgubio si komad metala i to je to. Međutim, nešto mi je ogovorilo, ja kažem, Ivana, pitaj našeg Gospoda. Pitat ćemo našeg Gospoda gdje je prsten. Ako je u tvojoj volji, ti ćeš nam reći gdje je prsten. I u tom trenutku smo dobili da ja odem, ako neko zna, ovi koji su se nedavno možda vjenčali, znaju gdje je na ulici Republike salon za vjenčanice. Znači, dobio smo jasnu poruku, odite u salon za vjenčanice, tamo pitajte za vaš prsten. Ja ne htio da biti neposlušan, iako mi se to činilo onako bez veze, šta ću ja sad ići u salon za vjenčanice i pitati. Nakon što sam otišao, pitao, oni su rekli, pa mi ti to ne čistimo, to radi Unikom, parkirališta rade elektromodul, tako da nemojte se previše nadati. I ja sam u jednom trenutku bio malo razočaran jer prste nismo našli, ali imao sam to neko zadovoljstvo, bio sam poslušan Bogu. Napravio sam nešto što je Bog od mene tražio i što je u mojoj glavi bilo besmisleno. I to mi se na neki način potvrdilo sad eto kroz djelo. Eto, otišao sam, pitao sam, ponizio sam se tamo pred tim djelatnicima, znači ispao sam nekako neobičan, došao sam pitati tamo za nešto što kao da su oni skupljači. Međutim, nakon 2 tjedna ja sam se šetao tim istim dijelom grada, jer tamo radim. Izlazi iza mene gospođa i kaže, gospodine, našli smo vaš prsten. Danas je moj suprug našao vaš prsten na pločniku. Dakle, on je 2 tjedna prsten je stajao na pločniku u ulici Republike.
Znači, ulica Republike je najprometnija pješačka zona. Tamo je 2 tjedna stajao. Da smo ga odmah dobili, možda bi mogli misliti, pa to je slučajno bilo. Znači, Bog se uvijek pobrine da njegovo svjedočanstvo bude autentično i nemoguće. I eto, mnogo je takvih svjedočanstava, zaista malo mi je vremena dano, ali mislim da uz malo vjere su ova svjedočanstva dovoljna svakome da zna da je Bog s nama neprestano, da nas ljubi, voli, pazi, da nismo siročad na ovom svijetu. Znači, Bog je nas kao grešnike obdario darovima da se možemo snaći u ovom svijetu koji je grub, pun nepravde. Ali sjetimo se da smo i mi bili takvi i možda još uvijek jesmo. I da sve što nam preostaje je da ljubimo jedni druge i da ljubimo Boga, Oca našeg svemogućega, koji je dao najviše što je mogao u ovom životu. I ja sad namjerno nisam svjedočio ništa vezano za moju suprugu, jer prepustit ću njoj taj dio, jer ona ima veća svjedočanstva nego ja. Hvala vam što niste klonuli glavama. Zahvaljujem ti, Oče svemogući Bože, što si mi dao priliku da svjedočim evo pred svojom braćom i sestrama. Molim te, Oče, dodirni svako srce ovdje koje je prisutno, uli u njega duha svoga, preplavi ga ljubavlju, blagoslovi sve ljude ovdje koji su okupljeni, blagoslovi naše domove, blagoslovi naše supruge i naše muževe koji nisu ovdje sa nama, mog brata Leona koji se javlja svako toliko preko Facebooka. Njegovo je srce uvijek sa nama i to je način na koji on ovdje dolazi. Zahvaljujem ti se, Oče. Nemoguće je zahvaliti tebi u onoj mjeri koji ti nama usipaš radost u našoj životu. Amen. Bog i sad može sve, može sve. Taj isti Bog je jučer, danas i zauvijek isti Bog. Amen. Ja bih sad još zamolio sestru Vericu Bokić da dođe da kaže nešto u vezi sestara. A naša djeca idu na vjeronauk i želimo da Gospodin ih blagoslovi, da ono što uče ostane trajno u njihovim životima i u njihovim srcima. Sesto Verice, dođi pa ćemo onda dalje slaviti Gospodina i prepustiti našem pastoru da donese poruku iz Božje riječi. Ja jako volim slušati svjedočanstva i drago mi je kad se neko ohrabri da ispriča svoje svjedočanstvo. Međutim, u jednom momentu ja sam se pitala da li je ovo svjedočanstvo ili je ovo jedna mala propovijed. I meni je bilo jako prekrasno i skoro sam se evo rasplakala. No ja imam jednu obavijest za sestre, odnosno imam više obavijesti. Prva obavijest je domjenak za žene. Znači, to je božićni evangelizacijski domjenak. Ja imam ovdje pozivnicu. Pogledajte, ovo je predivna pozivnica i hvala Bogu na ovoj prekrasnoj pozivnici. Ove pozivnice ćete uzeti na kraju bogoslužja. Znači, domjenak je 9.12. Ove godine domjenak je nešto ranije nego prijašnjih godina, obzirom da 12. mjesec je uvijek nekako previše, ima raznih događanja na svim stranama i ove godine smo se odlučili da domjenak bude nešto ranije. Ja bih molila naše sestre da kao prvo molite, i ne samo sestre, i braća se mogu uključiti u molitve, jer i mi kad braća naša imaju nekakva događanja, mi sestre jako molimo, pa evo, ja vjerujem da će se i braća moliti za ovaj domjenak. Ali ja bih molila naše sestre da
pozovu svoje prijateljice, da pozovu susjede, da pozovu rođake. A bilo bi jako lijepo kada bi se, znači, odazvale sve prijateljice i sve i naše rođake i sve naše susjede. Međutim, često puta budemo razočarani i često puta budemo obeshrabreni ako nam se ne odazovu. Znači, bez obzira da li se odazovu ili ne odazovu, ja vas molim da dođete. Jer imala sam prilike čuti da ponekad sestre kažu, pa što bi ja došla ako nisam uspjela pozvati svoju prijateljicu, odnosno pozvala sam je, ona je odustala. Ali vi ćete poslužiti na tom domjenku i vjerujem na razne načine. A jedan od načina da poslužite na tome domjenku je da ispečete kolače. I evo, ja vam se zahvaljujem što vjerujem da ćete kao i svake godine ispeći prekrasne kolače, slane, slatke, šta god vam je na srcu. I evo, vjerujem da će još u nekoliko navrata, da li pastor, da li neko još najaviti ovaj domjenak. A druga obavijest je naša sestra Rada, ona već nekoliko godina radi radionicu kolačima. I ja vas molim da svi vi koji želite se uključiti u tu radionicu, da se obratite našoj sestri Radi i ona će vam dati nekakva uputstva u vezi toga. I moram vam reći da svih ovih godina, da sve one sestre koje su učestvovale i na toj radionici, da su isto bile blagoslovljene. Pa evo, ja vas molim da se odazovete na ova događanja. Hvala. Možemo ustati proslaviti Boga.
uz ove dvije pjesme prikupit ćemo dobrovoljni prilog. Život tvoj i voj.
Izvolite, zauzmite vaša mjesta. Molit ćemo još za trenutak. Sestra Ena, dođi ovdje naprijed da nam kažeš, ti znaš ipak bolje. Imamo jednu molitvu, jednu situaciju za jednog našeg dragog brata i propovjednika riječi kojeg su pretukli. Dođi za mikrofon pa reći. Bože, blagoslov svima. Nisam mislila da ću danas ništa reći, no vjerujem da svi znate našu braću iz Leskovca i vjerujem da svi, većina vas zna ko je Miša Bakić, koji je voditelj te grupe slavljenja. Njega su prekjučer, brutalno su ga napali i on je zapravo završio u bolnici jer izgleda, ja mislim, nisam sigurna, no mislim da su mu slomili čak i čeljust. Tako da, oni su nama bili na veliki blagoslov i molili su se za nas, pa mislim da bi bilo lijepo da mi sad uzvratimo jednom zajedničkom molitvom. Pa eto. Da. Ena, povedi nas u molitvi Mišu. Vjerujem da znadete, on je sin našeg brata i pastora šerifa u Leskovcu, romske zajednice. On je izvanredan i virtuoz na violini, ako se sjećate, propovjednik riječi gospodnje i evo, ovaj čin mržnje je očito usmjeren protiv čovjeka Božjega. Pa hajde, iz ljubavi i vjere da se ujedinimo, Ena će nas povesti u molitvi za Mišu i za našu braću Rome koje su promijenjena života i koji navješćuju Isusovu radosnu vijest i kraljevstvo Božje. Pa ujedinimo se sada zajedno. Slava tebi, Oče, i dolazimo ovog jutra zajedno pred tebe, Gospode, kao zajednica i molimo te za Mišu, molimo te, Gospode, za njegovu obitelj, da ih učvrstiš u ovom trenutku, Gospode, da mu daš snage, da što bolje prođe kroz te bolove i da mu zaista, Gospode, da ga zaista, Gospode, iscijeliš. Molim te za cijelu njegovu zajednicu, da ih mržnja, Gospode, ne povede, već samo praštanje. I molim te za te ljude koji su ga napali, molim te za tvoj dodir, Gospode, da shvate što su učinili i da, Gospode, da se pokaju. Ovo je zaista bio jedan čin mržnje i molim te zaista da oprost teče tom zajednicom i da ih učvrstiš, Gospode, u ovome i da ih osnažiš. Molim te u Isusovo ime. Amen. Osjećamo sa našom braćom u trpljenjima uvijek i nastojimo moliti za one koji su progonjeni na bilo koji način. Vjetri samo informacije, u petak je svecrkvena post i molitva u gornjoj sobi. Molimo za grad Osijek. Jel volite grad Osijek? Ste zahvalni Bogu što vas je baš tu stavio. Molimo za stanovnike ovoga grada, da iskuse milost Božju, Bogu se približe, njemu odazovu. Mi smo pozvani da, dok zahvaljujemo Bogu za naše spasenje, da stanemo u taj procjep i molimo Boga da dođu još mnogi osjećani do tog milosnog koraka obraćenja i spasenja. I nadahnuća Duhom Svetim, hvala Bogu. Za krštenja Duhom Svetim i tu ne prestajmo tražiti, moliti, čekati na Gospoda, on će dati u svoje vrijeme i na svoj način za sigurno. Duhovno vrelo je također stiglo najnoviji broj, a nadam se da ste vidjeli i ovo novo izdanje knjige sestre Elizabeth Mittelstadt, Psalam u mom srcu. Psalmi su nam jako dragocjeni i važan dio Biblije, oni su okrijepa i poticaj u raznim raspoloženjima i raznim stanjima i situacijama. A ovdje imate evo zanimljiv izvor nadahnuća, pa vam evo preporučam i tu knjigu. Iz psalma također danas želim donijeti poruku. A poruka je: u Boga se uzdaj. Psalam koji, stvari bit će dva psalma koji su nekako povezani, koji nas potiču u raznim našim stanjima, naročito kad smo depresivni ili obeshrabreni. Znate da depresija postaje jedan od vrlo ozbiljnih problema. Često sam već znao i ovdje kazati i reći da se očekuje u narednih 10 godina da će to biti druga najveća pošast zdravstvena u svijetu u kojem
živimo. Malo sam pogledao i na internetu i našao da svakih 40 sekundi netko si oduzme život. To je statistički 1 milijun godišnje i najčešće to bude zato što se ta tamna zavjesa na srce navuče, čini se bezizlazno, da nema rješenja za što god i nažalost mnogi tako čine zlo sami sebi. Oko 350 milijuna, po onome i evidencijama što se zna, oko 350 milijuna ljudi pati od depresije. Oko 70% žena. Čitao sam u jednoj studiji o pastorima u Americi da otprilike 70% i pastora prolaze takve situacije i faze. No, znamo isto tako da i svi mi kršćani nismo jednostavno imuni na depresivnost ili još šire na obeshrabrenje. Đavo nas pokušava na svaki mogući način prevariti, pritisnuti i pogaziti. Hvala Bogu da mi, novozavjetni kršćani, imamo Isusa u kojeg je naše pouzdanje. I zato i ovaj psalam o kojemu ćemo govoriti nas podsjeća na to. U Boga se uzdaj. Živimo u neprijateljski nastrojenom svijetu. Usput da ujedno najavim kad govorimo o svijetu u kojem smo, evo mi, napadnuti jer nismo od svijeta, iako živimo u svijetu, tema konferencije krajem prvog mjeseca, to je zadnji vikend u prvom mjesecu, ova naša tradicionalna konferencija, bit će neokaljani svijetom. I prisjetimo se i prisjećamo se, i kad se ovako nešto dogodi, prisjećamo se da mi nismo od ovoga svijeta. Prolazimo ovim svijetom, navještamo radosnu vijest ovome svijetu, ali mi ne pripadamo ovdje. Taj svijet nije moj dom. I prisjetimo se to dok gradimo karijere, dok imamo planove, hvala Bogu za sve to, ali sjetimo se da ovo nije naše trajno počivalište. Mi tražimo grad koji gdje stanuje pravednost, kojemu je Bog glavni izvor i nadahnuće. I zato se i sjećamo da su i neki važni likovi prolazili stanja velike obeshrabrenosti ili možda čak i depresije. Sjetite se jednog Mojsija samo koji je prolazio teškoće dok je vodio narod gospodnji, koji je gunđao, mrmljao svako malo. Bog je na kraju morao nešto poduzeti i nije bilo lako Mojsiju, nije bilo lako Iliji. Čak i u trenutku kada je osvojio prekrasne pobjede, jer se Bog očitovao i svi oni lažni kumiri i bogići su bili spaljeni. Još uvijek on, zbog Jezabele, je počeo bježati i osjećao se jako obeshrabren. Poželio je umrijeti. Jeremija, prorok Boži, također plačni prorok, često je plakao. Često se nije baš dobro i fino osjećao dok je vršio volju Božju. Ali mi imamo resurse sa Kristom i Bogu hvala za taj izvor koji dolazi i teče sa trona nebeskom. Da, taj svijet u kojem živimo ne zna, ne poznaje, on se može i rugati tim tajnama koje mi imamo kada se sjetimo da samo Bog daje mir i spokoj, taj šalom koji svijet ne zna, ne može upoznati. Bog nam daje Duha Svetoga, o tome smo već čuli. Daje nam, jer On je naš branitelj, On je naš tješitelj. On nas vodi iz istine u istinu i On nas krijepi u trenucima kada na našoj stazi ima više trnja nego možda latica. Ovaj svijet ne razumije sve to. I zato ljudi koji ne poznaju Krista su skloni onda bježati. Bježati u takvim stanjima, u alkohol, u pretjerane zabave, u koje kakve druge, čak neki možda drogu, nastojeći zatomiti, anestezirati to, taj osjećaj, to stanje depresivnosti ili obeshrabrenosti. Ali znamo da dugoročno to ne nosi, jer ne nosi promjenu, jer ne možeš pobjeći od samoga sebe. I onda se događa da se vraća to sivilo beznađa. I tako je jedan autor psalma, ne znamo točno ko je ovdje piše da su sinovi Korahovi, ali ne znamo šta je on sve prolazio i o čemu se radi, očito prolazio fazu obeshrabrenosti. Ako
nemate problem sa depresivnošću, hvala Bogu, ali svako od nas je prolazio i prolazit će s vremena na vrijeme faze obeshrabrenosti. I toga smo svjesni, zar ne? I zato je ova riječ upućena na kraju krajeva svima nama kada se nalazimo u takvoj situaciji ili u takvom stanju. No, ovaj psalam ukazuje na pobjedu. Na pobjedu nad depresijom, pobjedu nad obeshrabrenošću. I ako želimo izići iz takvog stanja, neki su možda tu prečesto, neki se naviknu tako biti obeshrabreni da možda ni ne teže onda ozbiljno izaći iz takvog stanja, onda valja početi radikalno drugačije razmišljati. Biblija nam poziva na tu metanoju, na obnovu uma, na preobličavanje. Rimljanima poslanica 12 kaže preobličavajte se obnovom svoga uma, zar ne? I to moramo ozbiljno shvatiti. Tu je pobjeda, tu, odatle iz te perspektive se kriju rješenja za naša stanja. I tri su odluke koje moramo donijeti. Prva odluka jeste da prestanemo gledati na sebe i počnemo gledati na Boga. A priznajemo, prečesto gledamo na sebe. U ovom psalmu koji ću sada pročitati je 40 zamjenica. I mnogi, većina su u stvari o tome. Meni, ja, moje, sebe i tako dalje. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne Bože za tobom. Žedna mi je duša Boga, Boga živoga, o, kada ću doći lice Božje gledati. Suze su kruh moj danju i noću, dok me svednevice pitaju, a gdje ti je Bog tvoj? Duša moja gine kada se spomenem, kako koračah u mnoštvu predvodećih k domu Božje. Uz radosno klicanje i hvalopojke u povorci svečanoj. Što si mi dušo klonula? Što jecaš u meni? U Boga se uzdaj, jer opet ću ga slaviti, spasenje svoje, Boga svog. Tuguje duša u meni, stoga se tebe spominjem. Iz zemlje Jordana i Hermona zbrda Misara. Bezdan doziva bezdan, bukom slapova svojih, sve vode tvoje i vali preko mene prijeđoše. Nek mi danju Jahve naklonost udjeli, a noću pjesmom ću hvalit Boga života svog. Reći ću Bogu, hridino moja, zašto me zaboravljaš? Zašto obilazim žalostan pritisnu dušmanima? Kosti mi se lome od poruge neprijatelja, dok me svednevice pitaju, gdje ti je Bog tvoj? Što si mi dušo klonula, što jeceš u meni? U Boga se uzdaje, jer opet ću ga slaviti, spasenje svoje, Boga svog. Primjećujete koliko ima često tu zamjenica, češće nego spomena Gospoda gotovo. Mi znamo da su razni uzroci depresije. To je i bolest koja može biti prouzrokovana malo pobrkanim hormonima, nekim drugim fiziološkim utjecajima. Ali obično se događa da smo depresivni, da smo obeshrabreni i da je depresija ima ono lice sebičnosti. Ja se tako osjećam. Jel da? Kao da se niko drugi tako ne osjeća loše kao ja, iako vidjeli ste ovdje, možda nije neki poticaj ako se mnoštvo drugih osjeća tako loše. Znate kako je, kad te boli zub, pa može boliti sve vas, ali meni je moja bol najteža i najmučnija. Ali psalmist je ovdje obeshrabren jer mu izgleda planovi nisu ostvareni. Neki naši planovi su jako dobri planovi, ali se ne ostvaruju. I kad se ne ostvare naši planovi, onda znamo biti frustrirani, onda znamo biti obeshrabreni. Kad nešto žarko želiš da se ostvari, onda smo skloni čak i ljutnji, jel da? I raznim vidovima rezignacije ili kojekakvih reakcija. Neke želje Bog nam ispuni. Mnoge nam želje on ispuni. Ali neke nam sa svrhom i razlogom i ne ispuni. Jer on zna bolje. Bogu hvala, na kraju kad nam Bog pokaže sliku našeg života,
Vjerujem da ćemo zahvaljivati što nam neke molitve nije uslišio, što je na neke molitve on rekao ne. A mi smo bili uvjereni da baš tako i jedino tako mora biti i treba. A on iz svoje nebeske perspektive vidi puno bolje i zna puno bolje. Uostalom, zar Bog mora ispuniti svaku moju želju? On me dovoljno voli da zna što je za mene najbolje i najkorisnije. Kad nije sve po mom, još uvijek vrijedi ono iz Rimljanima 8.28. Onima koji Boga ljube, na kraju sve ide na dobro. Ako mi nije ostvario neku moju želju, nakanu, misao, ideju, možda će biti još puno bolje kad slijedim njegov put i njegove ideje. A ne samo da se nisu ostvarili planovi koje je ovaj čovjek mislio, zbog čega je bio obeshrabren, nego su bili tu i povrijeđeni osjećaj. Svi mi imamo osjećaj i nekako živimo u vremenu gdje se jako lako povrijediti. Postajemo preosjetljivi na bilo što i onda postoji mogućnost, ako tu ne prepustimo se duhovnoj higijeni, očišćenju, opraštanju i tako dalje, da onda vreba onaj korijen gorčine koji onda unosi zabunu i zarazu kod mnogih. Povrijeđeni osjećaj. Svih mi na neki način imamo vidljive i nevidljive, znane ili neznane. Ovaj čovjek se hrani, kaže, suzama, nema utjehe. Okružen je ljudima, ali nekako se osjeća sam, usamljen. Jeste bili u takvoj situaciji? Možeš biti okružen mnoštvom, može biti pravi kirvaj. Ti se osjećaš sam, tužan, možda suze roniš. I ljudi ga izgleda ne tješe. Možda je pitanje koliko je on tješio druge. Znate, mi nekad sijemo ono što žanjemo. Ako ne marimo za druge, za bližnje, i onda dođemo u situaciju gdje mi očekujemo da nam čine ono što mi nismo činili drugima, jel da? To, nadam se da možemo shvatiti da to može doći po milosti, ali da nismo uvijek zavrijedili ako nismo sami nešto činili. Ali Bog nas poziva da budemo hrabritelji jedni drugih. Još nešto, njegove patnje očito ne nalaze odgovor. I primijetili ste ovdje, stoji nekoliko puta pitanje zašto? Zašto? Sad nedavno smo iz Habakuka, jel da, čitali, dokle Gospode, zašto? Često su to naša pitanja izrečena ili neizrečena. I još povrh svega toga dolaze neprijatelji i onda kažu, a to liči na rugalicu, pa gdje ti je Bog tvoj? Našem bratu Miši, ovako pretučenom, jel da, sada može đavo doći i reći, evo vidi, kaki si ti propovjednik i to, vidi kako su te istukli. Iako mu vjera nije snažna, može se još više obeshrabriti. A đavao vreba baš te trenutke naših slabosti, tamo gdje nas pritišće život, gdje nije jednostavno da ustrajemo, da ne donosimo odluke po našoj obeshrabrenosti, nego da se u Gospodu ohrabrimo i napravimo prave korake. I primjećujete ovdje, to je prepoznatljivo svima nama, moji planovi, moji osjećaji, moja pitanja. Toliko možemo biti preokupirani sobom da ni ne čekamo na Gospoda, da nam on nije velik, da nismo zadivljeni. Ja primijetim na sebi ponekad u nekim kriznim situacijama da odmah u molitvi krenem ono bez Gospode hvala ti i slava, nego odmah pomozi, pa zašto ovako, pa kako onako. To svi vjerojatno s vremena na vrijeme činimo. Dokaz sebičnog ponosa, to također može biti da sebe vidimo gdje god gledamo. Zato nekad i promjene okolnosti neće promijeniti nužno našu percepciju okolnosti. Mi smo sad govorili da, i u srijedu i u prošlu nedjelju, da kad nam okolnosti nisu blagonaklone, još uvijek gledamo na Gospoda. Brati i sestro, ili gledaš na Gospoda? Ili gledaš na sebe? On nas poziva da se uzdamo u njega. Svakom je
njegova muka najteža, ali se svatko mora učiti vjerovati Bogu, svoj pogled usmjeriti. Ako oni drugi ne daju dobar primjer, hajde da i ja učinimo bolje. Da donesemo svoju odluku kako treba i da učinimo onako kako treba. Jer žalopojka može postati slavopoj. Hvala Bogu da naši životi nisu ravna crta depresivnosti i obeshrabrenosti. One su samo ponekad faze, to su aspekti bitke u kojima se nalazimo. I nekad kad je bitka teška i žestoka, jel da, onda se treba ustrajati. Ne trebamo odustajati tek tako lagano kada stvari ne idu kako treba. Ali onaj koji čezne za Bogom, ne samo rješenjima u krizi, taj će doći na svoje. I Bog ima svoja rješenja. Ja Bogu zahvaljujem kroz godine mnogo toga što znam pozitivnog, što sam vidio, što sam čuo, što sam i sam doživio. Bog nas ne ostavlja po strani. Postoji jedno vrijeme trpljenja, patnje, kušnje, testova, ali ako se uzdamo u njega, Bog nikoga ne ostavlja samoga. On je obećao, on nije nikada slagao. Ja ću biti s vama u sve dane do svršetka svijeta, ali mi ga ne gledamo ovim očima. Mi smo usmjereni na njega našim duhom. Želimo njega slaviti na takav način. I ono, kako već znamo, što nas neće uništiti, će nas očvrsnuti. Jel se sjećate epizoda vašeg života da ono što ste mislili da će vas slomiti, da je tu sad više nema šanse, iz toga ste ponikli još jači, još snažniji, još odlučniji, jer niste ustuknuli, jer niste gledali na sebe, nego ste gledali na Gospoda. Pa sad bih vas pozvao da kratko se pomolimo i zaustavimo upravo da zapitamo našeg Gospoda koji je kralj slave, koji ima svu moć, koji je najbolji učitelj naših života, da nam pomogne baš ako gledamo previše na sebe. Svatko neka, evo, zaklopi oči u molitvi kratko, neka dođe Gospodu. Nebeski Oče, u ime Kristovo dolazimo k tebi, svjesni da prečesto gledamo na sebe i da u svom životu i mi imamo puno ovakvih zamjenica koje kazuju o tome da smo si jako bitni i da premalo gledamo na tebe. I pomozi svakom onom ko danas ovdje sada to gleda, sluša, moli s tobom razgovarajući, da može promijeniti, da se može preoblikovati, da može donijeti upravo sada odluku da neće gledati samo na sebe i svoje osjećaje, nego da će uprijeti pogled na tebe, začetnika i završitelja vjere. Želimo svoj pogled doista usmjeriti uvijek iznova prema tvome tronu, tamo gdje bezvremeno ti stojiš pobjednički, uskrsli i pobjedonosno krijepiš i naše desnice. Hvala ti. Hvala ti da znaš kako smo stvoreni i da nas ne napuštaš. Pomozi nam da ne gledamo na sebe, niti na druge, nego prije svega na tebe. Ohrabri našu vjeru. U Kristovo ime te molimo. Amen. Sljedeći korak je da prečesto gledamo na prošlost, a premalo na budućnost. Jeste primijetili koliko često se znamo sunovratiti u neko područje našeg života i onda bude situacija takva da nas to baš previše ne okrijepi i ne ohrabri. Netko je rekao, depresija ima veze sa prošlosti, a anksioznost ima i povezana je sa budućnosti. Kad govorimo o prošlosti, ono su obično dva trenda. Ili nam se vraća neka nostalgija, kako je nekad bilo prije puno godina, jel da? Ali to nekad prije puno godina ne možeš povratiti. Možeš imati lijepa sjećanja, Bogu hvala za lijepa sjećanja, kad smo bili mladi, kad smo bili orni za ovo ili ono, kad smo imali snage, zdravlja i tako dalje. A druga onda se može povezati s tom, pa je onda pitanje samo sažaljenja.
I tu moramo paziti, jer samo sažaljenje ima tendenciju da bude destruktivna sila u našem životu. Neko reče da je samo sažaljenje i jedan iskaz našeg ponosa u našem karakteru. Ali zanimljivo je da se ne možemo okrenuti budućnosti i ne može se bilo tko okrenuti budućnosti ako nema Krista, ako ne stoji na čvrstom temelju, ako nema pouzdanja da je Krist isti jučer, danas i da će biti sutra ponedjeljak, kada nas neće biti zajedno, kada ćeš biti sam u svojoj sobi sa svojim mislima, sa svojim osjećanjima ili u nekoj situaciji gdje će ti neko reći pa gdje ti je tvoj Bog? Gospod nas želi podsjetiti da tamo u onom dijelu prošlosti kad gledamo da je to blagoslov kad je on bio i to ne smijemo zaboraviti, tamo gdje je Bog u našoj prošlosti bio silan, moćan. Ne samo da se tog trebamo sjetiti, to trebamo živjeti da on to pokaže, tu svoju silu i danas, isto tako i sutra. Kad Boga vidimo u svojoj prošlosti, onda je sjećanje blagoslov. Ako gledamo samo sebe, znate gdje đavo vreba? Baš tu, kad će prka po prošlosti i znate s čim često dođe? S krivicom. Pokušava otkopati neke stare grijehe, neke stare situacije. A Bogu hvala, mi kršćani imamo tu prednost i privilegiju da Isusova krv pokriva sve ono za što smo se pokajali, čega smo se odrekli i toga jednostavno više nema, jer to Mihe kaže, jel da u moru tamo je to zaborava. I zato pazimo da se ne odvažimo previše kopati po prošlosti, nego da težimo ka budućnosti. I onoj budućnosti, budućnost također može biti bijeg, ali mi ne bježimo u budućnost, mi živimo s obje noge danas, sada, za Krista, ali se nadamo onome što Isus obećao. I zato je nada najsnažnija i najvažnija okrepa i Bogu hvala za tu nadu koju ovdje vidimo. U Boga se uzdaj. Što si mi dušo klonula? Što jeceš u meni? U Boga se uzdaj. Opet ću ga slaviti. To je budućnost, da li za sat vremena ili sutra. Opet ću ga slaviti. Spasenje svoje Boga svog. Jer znate, kad je Bog sa nama, onda i u teškoj situaciji možemo računati na njega. Sjećate se Šadraka, Mešaka i Abednega. Pa bili su u ognjenoj peći. Pa šta ćeš gore? A oni iskazuju, Bog će nas izbaviti. Pa čak ako i ne bude. Nas to neće uzdrmati. Mi nećemo odustati od njega. I zato vratimo se u smiraju Bogu. Nemojmo gledati na prošlost, nego gledajmo na Krista, uprimo pogled na njega i nadajmo se budućnosti koja je sigurna u njegovoj ruci. Ne samo ona sigurnost o kojoj smo propovijedali iz Otkrivenja, da smo mi pobjednici, da ćemo jednog dana biti s njim, da će on otrt svaku suzu, svaku bol. Ne samo to, iako i to okrepa, ako nam išta znači ovaj prolazni život, vi koji već imate puno godina, možete svjedočiti kao i mi sredovječni, jel da, kako je sve brzo prošlo i kako brzo nestaje. Ali hvala Bogu, zbog toga ne moramo biti depresivni. Neka nestane. Mi ćemo živjeti s Kristom za svagda. I to nije ludost. To nije utopija. I to nije da kako bijeg, da se samo čuvam za nešto što će biti u budućnosti. Već sada kraljevanje naše i slavljenje vrijedi sa Kristom. U ovom svijetu koji nije prijateljski usmjeren prema nama kršćanima. I zato ne molimo za lagan život, nego da nam Gospod da snagu da sa svim onim što stavi na naš put možemo nadvladati. Krist sa nama, Krist u nama. I još jednu stvar moramo paziti, a to je da ne donesemo krive odluke. Kad smo depresivni i obeshrabreni, onda nikakve važne, strateške, dugoročne i dalekosežne odluke ne smijemo nositi. Jer ćemo onda pod oblakom tih naših obeshrabrenosti donijeti najčešće krivu i pogrešnu odluku i neke nećemo moći dugoročno možda lako ni ispraviti. Zato
se prepustimo nadi. Nada je ta jedna iskra koja nas nosi. Ona je odgovor za depresiju, ona je jamstvo za budućnost, ona donosi mir i smiraj u naše duše kada je teško i kada okolnosti nisu dobre. Ta naša nada u Boga je živa i ona je zasigurno blagoslovljena, kako to i Petar u svojoj poslanici kaže. Pa hajde da sada ponovno za trenutak zatvorimo svoje oči i u molitvi dođemo Gospoda i oni koji možda imaju tu sklonost prema prošlosti i otkopavanju i onda đavao vreba i nosite krivicu, hajde da donesemo to pred tron Božji upravo sada. Hvala ti, Gospode, da možemo slobodno ovako po tvojoj milosti doći. I molim te, naročito za moju braću i sestre koji imaju s ovim problem, da prečesto, svjesno ili nesvjesno, se vraćaju u prošlost, da li u samosažaljenju ili sa krivicom ili što god. Molim te da im pomogneš da se im se oproste grijesi i da žive u snazi nade koja ih nikada neće iznevjeriti. Pomozi nam da živimo danas tu s tobom u vjeri i da gledamo na svjetlu budućnost koja je s tobom. Tvoja riječ nas, Gospode, bodri, da je naš život sakriven u tebi i da se ne moramo bojati ni biti tjeskobni. Osvijesti nam to u našem duhu, u našem srcu, po Duhu Svetom, molim te i molimo te zajedno. Amen. I sada dodajem još jedan psalam koji je naslonjen na 42. Vrlo je kratak, koji kaže: dosudi mi pravo, Bože, i povedi parbu moju protiv čeljadi bezbožne, izbavi me od čovjeka zlobna i opaka, jer ti si, Bože, zaklon moj. Zašto me odbacuješ? Zašto obilazim žalostan, pritisnu dušmanima? Pošli svjetlo svoju i vjernost, nek me vode, nek me dovedu na tvoju svetu goru, u šatore tvoje. I pristupit ću Božjem žrtveniku, Bogu radosti svojoj, harfom ću slaviti tebe, Bože, o Bože moje, što si mi dušo klonula, što jeceš u meni, u Boga se uzdaj, jer opet ću ga slaviti, spasenje svoje, Boga svog. Prestanimo tražiti, reći je korak ili odluka, stalna objašnjenja, nešto slično sam već to iz Habakuka spomenuo, ovaj pastor Jon u srijedu, počnimo vjerovati obećanjima. Nije slučajno da je u pretprošlu nedjelju pastor Mladen govorio o obećanjima Božjim. I baš se fino niska nadovezuje kako Gospod progovara i što nam kaže. A mi smo skloni prečesto tražiti objašnjenja. Samo objašnjenja nam ne donose rješenja, zar ne? Ako slomiš nogu, veća će ti biti utjeha da ti neko ohrabri, da ti liječnik kaže, evo, za 5 tjedana ili 4 tjedna će to biti dobro ili bolje, nego da ti da sva znanstvena medicinska objašnjenja, jel da, koja te možda neće previše utješiti. Ne znači da ne trebamo znati, ali obećanja Božja prije svega donose okrepu u naša srca. I 10 je pitanja ovdje u ovim psalmima, je, evo, vidjeli ste i u ovom također se ponavlja opet pitanje zašto. I nije pogrešno postaviti pitanje u životnim situacijama. Svi mi to nekad moramo čak napraviti. Zašto Bog nešto ne poduzme? Dokle ću čekati? Zašto ovo ili ono? Ali mi ipak na kraju živimo po obećanjima, ne po objašnjenjima. Gospod nije dužan da nam da svako objašnjenje za naš život. Ali mi smo dužni da vjerujemo Bogu jer nas On voli, jer On zna najbolje, jer će On izaći, izvesti sve na dobro. A Bog obećava da će se pobrinuti. Kao što košuta žudi za izvor vodom, tako duša moja čezne, Bože, za tobom. To je dobra čežnja. Ali mi smo i važniji Bogu od košute, i važniji smo od vrabaca, i važniji smo od ljiljana. Toliko smo važni da Isus umro poradi nas.
na Golgoti. On je Bog koji je živ. I mogu ljudi pitati, pa gdje je tvoj Bog? Mogu se rugati u neznanju. Možda smo i mi bili slični, pa se nemojmo ni čuditi. Ali Bog je živ. On je uskrsnuo. On vlada. U ovom svijetu koji nije naš dom, Isus jeste gospodar. I bit će u konačnici kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima. Da nije tako, gubili bismo ovdje vrijeme i bez veze dolazili. Ali hvala Bogu da ne gubimo vrijeme, nego investiramo najmudrije što možemo u svoju dušu, u živote svoje i onih do kojih nam je stalo. Bog obećava oprostiti i očistiti. Ovaj čovjek je bio jako oduševljen da ide u povorci, u hram. Daj nam, Gospode, da se obnovi ta čežnja. I ne moramo ići u hram, u Jeruzalem, imamo Isusa. Isus je taj koji je savršeni hram i koji je savršeno spasenje. Bog obećava i biti naša snaga i biti naša utvrda. On to doista jeste. I u dolinama životnim i na vrhuncima. On je tvoja snaga, on je tvoja utjeha. Neka on bude naša inspiracija i nadahnuće u svakom pogledu. I on nas obećava i voditi. Psalmist veli ovdje da je on i njegov zaklon i kaže zašto obilazim žalosta. Bog će ostvariti svoje naume kada mu vjerujemo. I neće previdjeti ništa i nikoga od nas. On izvodi sve na dobro. Samo mi vjerom to moramo prihvatiti i osloniti se na njega. Pravednik će živjeti po vjeri. Na kraju, Bogu hvala za Isusa. On je došao sa neba, treba ostvariti važnu misiju. Sjećate se njegovog života. Obeshrabren je mogao biti na svakom koraku. Svojima dođe, njegovi ga ne primiše. On, kralj slave, dolazi poradi čovjeka da ga spasi, a ljudi ga odbaciše. Ali nije odustao. Prepustio je svoj život Bogu, vjerovao je očevim obećanjima i ostvario svoju misiju. Tako će biti na kraju i s nama. Nećemo sve razumjeti dok ne dođemo u slavu neba, ali ako živimo po obećanjima, ako vjerujemo obećanjima, ispunit ćemo svoju životnu misiju. Jel to želimo? Da možemo reći ili čuti dobri i vjerni slugo. Uđi u radost svoga gospodara. A mi da možemo reći, evo gospodine, ostvario sam tvoju volju za svoj život. Što ćete bolje pitav na kraju svog života od toga? Dobri i vjerni slugo, dobra i vjerna sluškinja, službenico gospodnja. Pomolimo se i za ovaj treći dio također. Gospode, iako smo znatiželjni i ti nemaš ništa protiv toga i pitamo često zašto, znamo da ne možemo dokučiti uvijek sva objašnjenja zašto zlo u svijetu, zašto se nešto događa i nama, ali opet vjerujemo tvojim obećanjima. I pomozi nam da to činimo češće, dublje, iskrenije. Da možemo vjerovati kada ne vidimo i da ta vjera bude tako snažna da se možemo prikloniti uvijek i svagda onome što si ti obećao. Da ćeš biti sa nama, da ćeš nas voditi do kraja i da ćeš izvesti sve na dobro. Tebi i samo tebi slava, čast, sada i u sve vijeke vjekova. Amen. Hvala Bogu da nekada neke stvari i ne razumijemo. Kaže apostol Petar, prestanite se čuditi, ljubljeni, kada vam se nešto neobično događa, požar u kojoj bijesni među vama, da vas iskuša, naprotiv,
radujte se što ste dionici u Kristovim patnjama, da se mognete radovati i veseliti i u čas kad se objavi njegova slava. Ja ne razumijem zašto je Ivan Krstitelj prolazio ono kroz čega je prolazio. Nikada to neću moći razumjeti. Pa to je preteća našega gospodina Isusa Krista. Pa njemu je Bog pokazao tko je spasitelj. Evo jaganjca Božjega, pa on je bio taj. I gledajte do čega je došlo, da mu je glava otišla sa ramena njegova. Počeo je sumnjati, znate tu priču, znate na koji način je shvatio i razumio što je poslanje, što je nevolja koja dođe u naš život. Ne razumijemo, ali znamo, Bog je vjeran, on je taj koji će izvesti sve na dobro u svoje pravo vrijeme. Koje je to vrijeme? Možda danas, možda sutra, možda za godinu ili dvije, ali on će ispuniti svoje obećanje za tvoj i za moj život. Hvala Bogu za sve ono što smo i danas imali na ovom bogoslužju, za svjedočanstvo našega brata, za ovu predivnu riječ, nama jako, jako dobro poznatog 42. psalma. Bogu hvala i slava neka je za sve. Pođemo u miru Gospodnjem i neka vas prati Duh našeg gospodina Isusa Krista. Amen.